A znaš šta, pa ja, meni je najdraže što ja stvarno mogu reći da je Mari, mali Slavko jako sretan ti je došao. Ovo što ja živim, to je ok, nije to Hollywood i Oscar i, i milijuni i vila s bazenom, ali je ovo što ja živim vrlo, vrlo blisko, blisko tome što je moj život snova. Ljudi koje volim su zdravi, bavim se poslom koji mi je igra, nemam nekih velikih briga, da pače, mislim da je da bi ovo sad da bi ovo sad moglo biti neko naj, najljepše razvoje možda sad će doći u budućnosti neki gubici, nešto nemam, nemam, ja, nemam, nemam, nemam to mišljenje da će sad ja ne idem prema nečem što će biti bolje meni je ovo što sad živim moj sam Prije nego što krenemo sa podcastom, želim zahvaliti našem sponzoru Podcast Studio Hrvatska, koji je potpuno tehnički opremljen i spreman za snimanje audio i video sadržaja. U ponudu ulazi kompletna produkcija materijala te distribucija na platforme. Glavni ciljevi su pružiti podršku svim zainteresiranima i oko sebe stvoriti zajednicu. Podcast Studio Hrvatska nalazi se u prostoru Vespa Spaces na adresi Heinzlova 60 Zagreb. Napisao sam novi intro. Ovaj, napisao sam ga eh, možeš ako hoćeš. Ne, ne nije to. <laughs> nije to. Ovo moraš otvoriti ako hoćeš ovaj. Ne, ne, tvozi. Ovaj. Aha, dobro. Da. Napisao sam novi intro ovaj, ali napisao sam ga na engleskom pa sad moram, moram ga prevesti na hrvatski. Eh, Oprosti, zašto si ga napisao na engleskom? Zato što je gost prije ovaj, bio na engleskom. Aha, i onda sam i se stigao prešalta. Nisam se stigao prešalta. Sad moram... E? A viš kako je zapamti, dobro, bravo, svaka časta. <laughs> ok. Moje ime je Vinko, a ovo je Lud Podcast. Mjesto informacije i inspiracije za one koji planiraju postati bolja verzija sebe. Ako nas gledaš preko youtube like, comment i subscribe. Ako ti je draža audio verzija podcasta, Followaj nas na Spotify, Apple ili Google platformama. A ako se želiš povezati s nama na društvenim mrežama, naravno sve prisutni Instagram, Facebook, pa čak i TikTok i LinkedIn. Današnji gost je Slavko Sobin. Bok. Slavko je kazališni i televizijski i filmski glomac. Može ovo kazališni lagano čak počeš trihati, znajave. Jer... Aha, to da, to da mi ćemo da, Rijedak sam gostu kazalištu Rijedak gostu kazališnu, okej. Okay. Slavko je rođen u Splitu, Dobre. vrlo mlad se rodi, jel tako? Nešto mlađe nego danas. Nešto mlađi nego danas. Slavko je se 18 godina otišao u Los Angeles studirati glumu na American Academy of Dramatic Arts. Yes, sir. Sam to dobro rekao, onako, yes, pravim, yes. Da, da, da. pravim čečenskim, engleskim. Ja sam to znao izgovorit' baš ono... Ne mogu više, kao svaki put kad snimam audiciju, nekom onda govorim gdje sam studirao i to sve, sve ruske i ruske je to zvuči kad kažem. Prije tih davnih, koliko, brate, jedno 17 godina je to baš ono bilo tečnije 17. američki. Uh, nastavi priča. To, uh, te diplomirao upravo tamo 2007. godine. Na vrh svega toga uh, Slavko je i autor. Jel' tako? je A ja bi krenio s tim. Može. Uh, šapice i tajna zelene loptice. Tako, Doktor Jabuka i tajna božićna poruka. Puno je tajne, sam... <laughs> Jel, da, da. Uh, odakle ideja za, za, za pisanjem, uh, pogotovo obraćaš se djeci i mladima hmm. ali tako? Pa, uh, sad sam već toliko puta ispričao ovu priču, ali svejedno volim, je. ovo je jedna od onih priča koje volim pričati. pitanje loše, Ne, ne, nije, nije. Ovo stvarno <laughs> volim svaki put iskomunicirati. Znači, prijedno, deseta godina, recimo, još uvijek sam živio u Splitu i bio sam početnik u angažmanu u gradskom kazalištu mladih i nisam baš bio nešto pri novcima, nije da me se nešto pretjerano puno zvalo za uloge, a ja sam mislio da sam ja eto, došao ja iz Amerike i svi će me htjet. Uglavnom, sad sam otišao u neku digresiju. Um, trebao mi je posao, odlučio sam sam sebi stvoriti posao. Bilo je neko predbožično vrijeme i, i rekao sam ajde napisat ću neku božičnu predstavu koja bi mogla stati u auto da igram ono po školama u razredima sa kolegicom. I napisao sam te šapice i dosta je dobro to prošlo kao predstava. I onda su moji roditelji navijali da napišem kao u nekakvom formatu slikovnice. Ja sam to napravio, spremio u ladicu i od tad je prošlo nekih deset godina. Umeđu vremenom je karijera malo krenula, jel, počeo sam radit, zaboravio na to. Došla je korona, prepao sam se korone kao svi drugi, tamo sam kao nekakvu kuću kupio i sad dođe korona, odjednom ne radi, mislim se, ok, super, imaš ruševinu na selu, ono, to je tva ušteđevina. <laughs> Um, I onda kao šta ću, šta ću, šta šta bi mogao, aha, sjeti sa šapica, pošaljem ih izdavaču, oni ih uzmu, naruče odmah još jedne, drugi izdavač naruči drugu knjigu i tako sad u godinu dana su izašle te tri slikovnice i, i uživam u tome. To je neki moj odmor, to je neki moj hobi koji sam uspio vrlo skromno u ali opet primam neki novac za to pa je kao drugi posao. Um, Zadnjih godinu dana sam sve imao neke vrlo agresivne uloge, strašno sam ono muževan i čvrsti i psujemo tu, ne? Možeš. I onako nadrkan. To, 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 to. I onda, i onda mi je, to kad sjedne i pišem te psiće i te šapice, to mi je stvarno ono neki povratak u neku moju duboko zakopanu nježnu stranu. Koji je cilj uopće tih, tih priča? bio je zaradit. Bio je zaradit <laughs> i onda sam skužio koliko su plaćeni pisci, tako da sam odostao od tog cilja. Um, A neki altruistični cilj sigurno postoji <laughs> iza toga. Ma šare se, naravno. A, cilj je taj da... Ja mislim da sam ja... Um, ja imam izuzetno poštovanje prema načinu na koji sam odgojan, prema načinu na koji su mene roditelji odgajali. Čini mi se da se u današnje vrijeme taj način malo, ta, ta, ta vrsta odgoja malo gubi nemam djecu, ne osuđujem se ulaziti u odgoj danas, ali, ali čini mi se da te neke stvari koje smo mi učili da malo se onako razvodnjavaju. Um, ja nekako bih htio kroz te svoje priče recimo, biti neki. Ne znam, da, da, da taj moj odgoj da ostane negdje zapisano i da te poruke koje ja znam da ostane negdje zapisane, pa ako će ih neko čitati, super, ako neće, ne treba, neki da na TikTok pratiti. Mm. <laughs> to mi je jedna od zanimljivih tema uh, odgoju roditeljstvo zato što neko se slaže s tim, ne, neko se ne slaže, Ovaj zapravo, Recimo ja i ti danas, ne znam, ja sam u kasnim 30-ima, ti si u, najvjerojatnije tu ovaj negdje malo mlađi od me, možda 15-20 mm, godina, ali tako? Mm, tako je, tako <laughs> je. Gledam ti će on sad s ovim. <laughs> ja sam, ne stranim svojeg godinja, evo, obožavam svojih 37, 8, 308. Ko, koji si godiničan? 85. Koliko godine imaš? 36. Onda ja imam 37. Eto, ti si 84. Da. Onda ti Jedme, si malo stariji od mene, da. Jel' imam 37 ili 308? Pa ne znam koji si mjesec jedanaest A onda imaš 37. 37? Ok. Tak. <laughs> I ne sramim se, jedva čekam uh, 40, da ja se svemu tome radujem Pa da. Šta sam zapravo htio reći uh, s, s ovim... Uh, to mi je vrlo interesantna tema, zato što čini mi se ako propustimo taj dio uh, ranog doba kad, kada, se, kada se mi kao ljudi u, naj, u velikoj mjeri zapravo formiramo a, i ako nismo imali tu nekakvu sreću možda da, da imamo roditelje koji su uspjeli nam usaditi nekakve dobre a, kvalitete navike, način razmišljanja i šta ja znam, neke ovaj stvari koje su izuzetno bitne, dosta je to teško ono kasnije ispravljati neke krive drine kad dođeš u kasne 20-te, 30 ili tako dalje, treba puno više energije, puno više intenziteta a, volje ono da, da, da se da se i da, da, da odeš na nekakav bolji put. Ovaj, zato, zato volim bit, bitan je taj, taj dio života i drago mi da se da se obraćaš djeci zapravo i, i kroz to ovaj kroz to i roditeljima. Kako, kakav je bio tvoj odgoj ili šta, šta bi ti izdvojio recimo iz tog perioda ovaj da znaš da ti stvarno ono dalo, dalo nekakvog vjetra u leđa da bi danas bio tu gdje jesi pa ja, ja za početak mislim da nema takve stvari kao što je potpuno točan odgoj djeteta opet ne znam ništa o tome ali toliko čitam tih knjiga toliko sam blizak sa svojim roditeljima da negdje osjetim kroz šta su oni sve morali prolaziti sa mnom i s bratom i koliko su se trudili i koliko su dobri stvari napravili koliko su grešaka napravili um, na te greške kasnije čak i uz najbolji odgoj nekako te upute sati i sati psihoterapije u koju ja iskreno vjerujem i, i, idem, I ja isto, ja. idem jer mislim da je potrebna um, i to je ono što dok se pričao kako ljudima koji su imali loš odgoj ja sa svojim odgojem imam neke stvari koje i to mi neće zamjeriti roditelji recimo moji su mene pogrešno naučili da sve dolazi teško da sve dolazi velikim radom, velikim odricanjem, velikom žrtvom. Zbog toga ja dan danas kad nešto odradim lagano, a lagano je samo zato što se unazad 15 godina trudim ko konj pa je danas lagano, danas kad nešto odradim lagano mi se čini aha ne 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 ovo ili nije dosta ili nekoga sam ja tu zajebao, neko sad će se otkriti da sam ja to krivo ili nešto tako, ili se trpam, trpam, trpam poslom. Um, tako da dajem ovo kao primjer da naprosto ne postoji Mislim, da ne postoji način za odgoj dijete bez da ga na neki način oštetiš. O oštetiš, mislim. Jasno. I onda imaš te ljude koji kasnije za sve krive roditelje, pa uh, imaš nekoga što sam ja koji ono ok, tu ste falili, to ste napravili ja super, obožavam vas i to je to. Jer to bi da to je pitanje sam otišao nekog je, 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 Dobro je, dobro je, dobro je. Ja zapravo se razmišljam, možda niko nije mislio da ću sa Slavkom pričati o odgoju, ali evo. To je da, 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 i vjerojatno ali, nije kao, zašto ali, bi? Kao. Ne, pusti, pusti, ja mislim da su ovo vrlo bitne teme ovaj. Ja mislim da bi ja bio iznad prosječan otac da imam priliku biti otac. ja sam vlasnik pasa i to me to e. treba zadovoljiti u životu. Tako je. E, šta sam htio reći zapravo, kad, kad kažeš da, da kako god se ti trudiš u, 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 u tom svijetu roditeljstva i odgoja, ovaj, uvijek ćeš nekako u nekom, u nekom pogledu failat, Zajjebat, ono, kako god da okreneš. Uh, ja recimo vidim, ja, ja sam možda, mislim, evo sad ako moji roditelji gledaju, ja mislim da su oni možda u neku, nekom, bog, mama, bog. <laughs> <laughs> meni je zapravo mama mater zabranila da je spominjem. A je? Ja rekla da je više prestani, ono, stano nešto, jer me hvališ ili sereš meni ili ovo ili ono, tako da, ja je, primijetio sam da je dosta spominješ na Instagramu, da. Tako da mama je u pravu. Freud bi svašta rekao. Mama je u pravu. E, šta sam htio reći zapravo? Ja, ja mislim recimo da su moji možda, majka pogotovo, ono nekako, možda njen, njeno djetinstvo bilo teže, pa ona htjela mene i brata malo više zaštititi, onda je možda to nekako onako kasnije nam zapravo odmoglo u životu da kad sam ono se osamostalio ostao ono, sam, sam se brinio o sebi trebalo mi neko vrijeme da ono ovaj da, da se totalno otkačim, otpustim od, od svega toga. No, no. Ovaj, ali i sad ja recimo, ja imam dijete od, od pet mjeseci, curicu, ovaj, i sad ja stalno u svom odgoju razmišljam, ne, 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 ona mora biti ono, znaš, Slobodna, odgovor, a, pa odgovor samostalna, što prije, to je moj glavni cilj, a, da ju se 18 godina pošljao, <laughs> više nema. Ja mislim znači naj, najteže biti tamo sa 15-16, kad to krene se. Ali, a, opet ne znam zašto pričamo sa mnom o, o roditeljstvu, ali kad smo već tu, najbolja rečenica koju sam pročitao <laughs> je da najveća greška koju roditelji rade je doživljavaju kao da je dijete njihovo vlasništvo. Je. Ok je si to dijete napravio, ali to dijete od prvog dana, svoja jedinka, svoja o, osoba. Je i to nikad ne treba kao u djecu, ma daj zašto ja pričam o ovome, ajmo iduće, iduće <laughs> pitanje, morim te kao. <laughs> I nameću svoje ambicije. Kako sere, cijera, mej. To je. Uh, to je super, super film, počutaš. ako ćete gledati u roditeljstvu i ovaj, previše nametanje svojih ambicija, King Richard uh, sa Will Smithom, ne znam e, si pogledati. Nisam, ali sam vidio da je došao na ove neke... Fantastičan. Ima ga na TV. Oda. HBO, da. Aha, smijemo reći, pa da. Pa, ovaj. reći. Nijako da te gleda sad. No. Pa, tako. Pa, tako. Relevantan broj ljudi <laughs> da bude reklama. <laughs> <laughs> Čitao sam kolumne tvoje na Gloria Glam. Dobro, kasni, iz 17 snana. Izuzetno kvalitetno pišeš tečno pitko lagano za konzumirati Hvala. Dugo, te... dugo pišeš? Ne, pišem, pišem kolumne. Uh, općenito pišeš. Da li dugo ovaj ja mislim Piš, da sam ti ja, da si te knjige za djecu pisao prije deset godina pa to bilo na holdu i... da ja, ja mislim ne samo sam tad to napisao možda još ono, neku pripovjetkicu dvije um, nisam puno pisao u životu žao mi je uh, žao mi je jer mislim da danas mislim da sam možda talentiraniji pisac nego što sam glumac meni se čak se i meni sviđa kako pišem i sviđa mi se šta pišem um, opet ponavljam nema baš toliko para o tome pa mene privlači toliko kako gluma ali um, nisam pisao ono fizički da sam zapisivao stvari, ali ja cijeli život, ja toliko analiziram, ja tolko mislim, ja sam toliko... Mm, recimo. Ja. ja sam toliko monologa odradio u svojoj glavi i razgovora s drugima i imaginarnih svađa i imaginarnih ljubavi i svega i svačega da nekako sam sad odjednom počeo te stvari bacat na papir i to sve dosta brzo izađe iz mene jer nekako znam kad krenu pisat znam šta bi pisao. Tako da draga mi je ta kolumna jer nekako se u njoj, u njoj, recimo ovako, intervju su kod nas uglavnom loši, novinari su loši. Niko te nikad ne pita ništa zanimljivo. Pitate ono daj mi ispričaj anegdotu sa seta. I onda sam skužio da kroz anegdotu napokon zapravo ne moram više čekat da me neki novinar nešto pita, nego mogu reći ono što bih htio reći o sebi. Mm. I guštam to pisat. Hm. Uh, čuo si za Jordan Petersona? Jesam, je otkazan zbog korona ili dolazi dalje? A di dolazi? Što nije u areni sad u drugom mjesecu trebao biti. Ozbiljno? Da. A ne znam, to vidiš. Je, je, je. Se šališ? Ne, pa googlaj. Ha, dobro, provjerit ću. Ja mislim u drugom mjesecu, samo da je, što je, ne znam da, mi mislim, kao to je kao gaoniko. Mislim je u je to istina, ali sad već drugi mjesec je pri kraju, mislim ide polovici. A da, pravo se, nije bio. Tako da nisam siguran. Ovaj, on je rekao zapravo da eh, najveća moć koju možeš imati je oštro precizno kvalitetno misliti, a da bi došao do toga ovaj, jedan od najboljih alata kako to možeš napraviti je zapravo kroz pisanje. Da. On jako puno ovaj, promovira to da zapravo kroz pisanje eh, drastično ti se razvija tvoja kvaliteta čak i govora da, da. i razmišljanja. Ako pišeš, ti znaš da kad stavljaš nešto na papir ono to, to je dosta onako jedna strukturirana da misao organizirana pa brišeš pa dodaješ pa preuređuju ono jel pa a, ako si dovoljno mene čitao onda ja mislim da se primijetio da moja misao nije pretjerano strukturirana i nekad čak se i izgubi unutar rečenice smisao ali namjerno to tako ostavljam mm -hmm. um, ali da definitivno puno konciznije pišem nego što govorim znam odlutat u previše smjerova um. Evo, kao sad recimo. Šta sam me pitao? <laughs> <laughs> da li se slažeš s tom njegovom izjavom da je, da je pisanje izuzetno... Apsolutno. Ovaj bitan, bitan, ...bitan alat? Mhm, mm bitan je za introspekciju, bitan je za uh, užasno puno stvari skužiti o sebi. Ja svakodnevno zapravo radim taj neki uh, nekako zapisivanje ujutro. Počeo sam sad malo brijet na taj stoicizam i te neke stvari, a oni su kao njihova najbitnija tema je taj journaling kao svaki mm -hmm. dan. Čak sam kupio nekakav dnevnik u kojem su već pitanja koja te nagnu da razmišljaš o određenoj temi. Uh, mi smo toliko, toliko smo ja misli raspršene, ima toliko tih distrakcija, mobitela, ekrana, uh, poslova obaveza, problema, da ja mislim da, da malo tko zapravo sjedne u danu i zapita se tko sam, šta sam, di sam, kako sam. I... Treba naš dosadu nekad. Treba, treba uživati u tom miru, to je dosad i ja sam se dosade do nedavno strašno bojao, bojao sam se samoće i sad šta idem stvar, i sve mi više paše to i sve mi više paše, paše baš to, aha, nema šta raditi, daj da nešto pišem, daj da se nešto zapitam. Um, pojave se neki ogromni strahovi kad kreneš sebe prespitivati, skužiš užasno puno stvari koje ti se i ne sviđaju na, na sebi. I ja sam sad trenutno u nekim tim problemima, um, ali opet eto pišem pa ću naći nešto lijepo kod sebe što mi se sviđa valjda. Mm. Ajde malo da skočimo sad uh, u ono po čemu te ljudi nekako najviše znaju a to je gluma. Mm. Uh, znači sa 18 godina si otišao u LA. Mm -hmm. uh, kako je došlo do toga? Odakle gluma? Da li si kao mali ovaj vidio to negdje, svidjelo ti se to iz kojeg razloga i kako si došao do te, do, do te odluke ovaj da da odeš čak u LA studirati? Ba, to je neka kombinacija jako puno slučajnosti. Ja sam zapravo svirao violinu kad sam bio klinac. Od, recimo da sam počeo u drugom ili trećem osnovne tako nešto. I bio sam onako dosta dobar u tome. Išao sam na neka natjecanja državna. Uvijek drugi, nikad prvi. Ono, nikad nisam bio sami vrh, ali me je išlo. I negdje... Rana srednja škola, recimo, sam shvatio da, da me violina kao sve to lijepo, divno, krasno, ali nije to način kroz koji se mogu baš do kraja izrazit. Postao sam vrlo svjestan kroz te koncerte da volim da me se gleda, da volim biti na pozornici, da volim dat nešto s te pozornice. I onda sam nekako počeo razmišljati, pa možda ne kroz instrument, možda sam ja taj instrument, možda baš kroz glumu. Nisam imao, mislim da nisam imao nekog pretjeranog iskustva. I onda sam se opisao u gradsko kazalište mladih u Split. Mm vrlo brzo se potrefilo da se radila nekakva produkcija baš sa mladima predstave koja će onda ići, koja će se zapravo prikazivati za srednje škole i to. I tako, ne znam, projekt po projekt ispalo je da je to nešto čime bi se bavio. Brat mi je studirao, da se sad na Ameriku nekako vratimo, brat mi je studirao u Teksasu, ne, lažem, tamo je postdiplonski, Wisconsin, tamo je studirao molekularnu biologiju. Onda su moji roditelji rekli kao, ajde, ako ćeš ti ići vani, isto, priuštit ćemo ti to. Kao, vada, da ne ispane sad njemu, jesmo tebi, nećemo. Uh, googlao sam akademije, naletio na ovu moju koju sam završio, bio je drugi mjesec godine kad sam ja bio maturant, audicija bila u Londonu, otišao sam, primljen sam u roku od mjesec dana i otišao sam u Ameriku. Tako da nikad to nije bilo kao ja moram u Ameriku, ja se moram baviti glumom, ja moram ovo, moram ono. Samo se sve prije nego što bi ja stigao razmisliti se događalo da se dogodilo to nešto. Znači, nisam ja, ja nisam mislio da ću ja u drugom, ja sam mislio da ću ja ići na ostale ove prijemne za Zagreb, za Novi Sad, za Beograd, tamo četiri mjeseca kasnije, a već sam u drugom primljen u Ameriku i otišao. Koliko si bio dugo tamo, kakav je bio život u Los Angelesu? Četiri godine, to ti je meni sve u jednoj velikoj magli. Ja sam tamo bio mlad, bio sam um, željan svega i Malo šta sam si uskratio tamo. Da sad ne ulazimo previše detalja. Bio sam svo vrijeme sam bio izuzetan student, a sam ono i glupirao se i probao neke stvari koje niti bi predložio mladima, niti bih bi danas radio. Um, onako baš ono što kažu roller coaster jedan. Um, danas tako se sjetim nekih svojih usamljenosti, nekih razmišljanja koja su potpuno za, za mladog čovjeka možda čak razarajuća. Nije, kao da kažem, super je što sam tamo studirao, neke sam super ljude upoznao, ali 18 godina je premlado za otiču u jedan grad kao što je Los Angeles. I sva sreća da sam se vratio, sva sreća da je vodilo tim tokom, jer ne znam kakva bi osoba bio da sam ostao. Sad vidim ja tebi pogled, sad bi ti da ja pričam, ali ne od neke stvari vam ne okay. pričam. <laughs> ok e, ajde mi reci ovaj mene onako nešto kao golica i maštu kao to amaterski isto ta gluma i to mm -hmm. da li misliš da, da ima nekakvih benefita možda ovaj za nekoga kao što sam ja ili ne, neko sličan meni a, za amaterske nekakve te, tečajeve glume ili tako nešto šta misliš da bi da bi prosječna osoba mogla dobiti od toga jel bi mogla nešto naučiti od čega? Od tečaja glume? Recimo amaterski da, da, da idemo na nekakvu, glumu. Da li bi možda a, naučila bolje komunicirati, više se upozna sa svojim tijelom ili nešto? Ili, a mislim, ono... ovisi, ovisi gdje ideš učiti. To je, ima vrhunskih pedagoga, ima nikakvih pedagoga. Ajde, da ti kažem ne, ne. Sam zapravo odakle mi dolazi to pitanje. E, čak mi je bio tvoj prijatelj Ivan Šarić mi je bio ovaj, na podcastu, pa on meni onako rekao na kraju, mojke majke ti ono, kod sam došao kod nekog svečenika, ono, tu se zavalio u stolicu, ono, pitaš pa neka pitanja, skrušeno ti, kao, <laughs> gri, grijehe ti, ovaj, te, te grijeha, ovaj, zato što sam sad svjesno se nekako trudim da budem dinamični, da mi ono vokalna raznolikost bude bolja, da uh, jel, imam Sada tendenciju... razmišljaš Imam, što imam te, tendenciju ono upasti u neku našu ono, monotoniju, pogotovo ako petkom dođeš, radiš intervju, ono poslje podne, dug tjedan, ono naš ono pa teško je naći energije. Mislim, ja, te, evo, pitao sam te prije pet minuta, ja sam ti do dok su bila kamere bogaše, e, imam možda taj isti problem, samo što se ne zamaram time. ne, nisi monoton, super su ti pitanja, super ti je glas, super ti je sve, dobar si. <laughs> ne <laughs> nemoj p... ići u amaterska kazališta da naučiš govoriti. Okay. Um, Jel misliš da bi, da bi ljudi mogli imati nekakve benefite od toga, recimo? Um, neko ko bi htio raditi na sebi zato što ja mislim da da gluma isto je nekakav stil rada na sebi yeah, kako yeah, se može yeah, razvijati to yeah. je gluma zahtjeva užasno puno introspekcije gluma zahtjeva užasno puno skidanja svojih vlastitih maski uh, užasno puno uh, kako bih rekao za zadiranja u vlastite emocije um, nema ne, ne možeš uh, koliki god introvert da bio kroz glumu moraš naučiti ne biti to um, šta, šta je ili bih ja, rekao več, za sebe da si više introvert? Ojme, ili? Ja, ja sam, ja to, sam, to, ja kad to kažem ljudi sa nama daj seri sobine, ja sam, stra, ja sam jeziv introvert. Ozbilj. Ja sam strašan introvert, ja, um, ja ne vodim... ne vodim. <laughs> ja bi odradio svoj posao, ja bi, uh, znaš gdje volim, volim biti na, na Instagramu, iza, znaš, iza ekrana, to, tu volim biti kao i i slike i torzo i sve veliko i sve na van, ali ovako privatno nisam, nisam ja, pa mislim evo kupio sam kuću usred šume da se odem tamo celiti da, da, ne vidim, da me, da me se ne vidi, ali evo, zahvaljujući glumi sam naučio kako ipak biti otvoren prema vani i kako komunicirati s ljudima i volim ljude, strašno volim ljude, ali samo kad ja odlučim. <laughs> jel je dođe do onog trenutka da, da se ovaj nekad osjećaš ono umorno od, lju, od, od ljudi da, da baš osjećaš da je da sad trenutak da moraš otići ono malo osammice ja, ja budem umoran od ja budem umoran od sebe ja budem umoran od te svoje vlastite potrebe da se prezentiram na jedan način um, ja, ja, ja ja ne mogu biti samo pred ljudima ne mogu samo biti oko ljudi ja kad sam s ljudima recimo na setu, ja sam zabrinut je svima dobro, je svima zabavno, je neko umoran, je neko gladan i ne ono kao ja sam divna osoba je to, nego ja samo berem te energije, ja, ja stalno nešto mislim i stalno mislim da ja moram nadop, popuniti svaku rupu koja se pojavi. Meni je, meni je strašno naporno biti s ljudima. Ne zbog ljudi, nego zbog, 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 sebe. zbog sebe. I onda, jedva ja će vam doći doma i kao gasice, samo, samo ono ništa. <laughs> uh, hm. <clears throat> u jednom uh, trenutku si napisao a ja pročitao uh, radi, radi, radi guštaj, voli sve ali radi radi, radi, e ali to je sad uz ono što smo malo prije prišeli u odgoju da su ti to zapravo roditelji su ti možda utkali te nekakve ovaj, vrijednosti ono napornog rada ne, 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 ovo je, e, ovo je ovo nije uopće u tom kontekstu. A nije je, bilo u tom kontekstu? Ne, ne. Ovo je u kontekstu da um, čovjek koji nema svrhu i koji nije koristan zapravo, to je bez to, to je u tom nekom smislu. Ja um, samo kad stvaram i kad nešto ostavljam se osjećam kao da to, to, je, to je moje vrijeme. To je vrijeme kad ja znam zašto sam tu na neki način. Stavio sam ja tu voli, zabavlja se sve, sve to može se raditi s lakoćom, nisam rekao red disciplina, nego treba raditi, treba, treba ne samo se kao nešto tu muvat, muvat, pa eto otić, nego treba stvarati, ja mislim da smo zato tu. Ne treba s figom ono živiti, no? treba dat. Da, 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 da. Treba biti, ko, ne znam, to sad, ja to, toliko nekih stvari nekad kažem i onda sam sebi zvučim ko da serem, ali kad ja to ne znam pojednostavniti, treba samo biti koristan. Mm. Ne je nužno sad kao uh, veliki humanitarac ili raditi neke ogromne stvari ili biti uh, kirurg pa spašavati ljude. Nego samo kao u svakom trenutku treba ipak nešto pridonijeti. Mm. Pa nek svako nađe sebi način na koji to doživljava da doprinose. Slažem se. E, idemo na sljedeće pitanje pa ću pokušati nekako napraviti segue i neki. E, još nešto si rekao. I onda skužiš ništa želje, ništa ciljevi, <laughs> samo sustav. Sustav je ono što si složiš da bi dobio ono što niti želiš, niti je to cilj, nego je to naprosto tvoje sve. Ja tvoja vatra, tvoja strast, dođe. tvoja svrha. A, ja kažem, ne kažem ja, nego sam čuo da ljudi kažu, pa se ja u, u potpunosti slažem, losers have goals, winners have systems. Tako je. To je no, to. Recimo, je to. to je, tamo kad si rekao da sam to ja napisao, ja to, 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 to nije originalno moja ideja, to je nešto šta, zapravo, čak ja sam govorio kao da do nekih godina sam imao želje, onda shvatiš šta želje, šta imaš želje, ne, neću željeti, ću napraviti, to nije duh. Uh -huh. Onda sam stvarno imao te ciljeve i onda sam negdje čitao o tim sustavima, ne znam, u, u jednoj od bezbroj knjiga koje čitam i to, to mi se jako svidilo, taj sistem, samo ti znaš kako se ponašaš, znaš ko si šta si, za šta radiš i kako to radiš. I to je djelomično rutina, djelomično neki integritet, djelomično tvoje neke vrijednosti u koje vjeruješ i znaš negdje gdje vode ali ne u smislu cilja, nego kao već jesi tu, ali vodi tu i sve to skupa nešto. Bolje pišem nego što govori je zap... <laughs> <Dažu> se dopisivati. Za... <laughs> <laughs> Jer zapravo kad imaš ovaj, nekakav sistem, ako pratiš te nekakve ovaj, dnevne rutine ili ako si discipliniran ustraješ u tome, ovaj, ne moraš se previše briniti. Ja, ja, kažem, imaš activity goals i end goals. Znači, ako, ako ja radim, recimo ja hoću imati uspješan podcast, ili tako, ako se ja sebi postavio nekako, nekakav sistem, moram imati dva mjesečno, moram e, toliko i toliko dnevno raditi na to, moram ovo, moram ono i tako dalje, ako ja imam te e, ciljeve aktivnosti koje moram zadovoljiti, ovaj, ili taj sistem nekakav, ja onda vjerujem u to da će to jednog dana doći do tamo gdje ja želim da dođe. Tako je, tako je. E, ajde I neminovno zapravo hoćeš. Ja, ja se, ja, se, nadam i, iz, iz, vjerujem u to. I super što posao koji ipak diktiraš sve sam sebi. Ja malo ovisim o tome kad će me neko zvat za ulogu. Mm -hmm. Iako me nazove, hoće li ponudit, mogu ja sad, može, može moja vrijednost biti kao ja radim za, ne znam, sad ću bubnu tisuću eura dan, a ne mogu baš otisati da će mi toliko i nudit. Tako da ti tu imaš više kontrole. Ja se, ja se borim s tim što zapravo nemam u tom sistemu potpuno kontrolu. Mm. Odnosno, okay. znam da imam, samo moram naći način kako preformu, preformulirati neka vjerovanja da bi opet imao mm. kontrolu nije mi 1000 eura dan, nemojte <laughs> prije nego što uđemo u ovaj nekako dio o, o, o navikama i nekakim tvojim hobijima i neke stvari ajde da se kratko još zadržimo tu kroz tvoj posao Uh, ti si medijska, ti si javna osoba zapravo, jel' tako? Uh, pretpostavljam da si to davnih dana prevazišao, ja sad ulazim u takav nekakav svijet gdje postajem medijska osoba kroz ove digitalne mreže i tak dalje, ovaj, pa evo neko, neko ti koji gledaš tamo jedan jedini lit... evo, <laughs> A nije jasno ti tu, bit će bar četvoro. Ja javna osoba. <laughs> to što je troje ljudi zbog mene, sigurno Evo tu su ovi <laughs> zbog nas. Ovaj, E, dosta mi je Dobro bio se veliki... Tren. A taj si baš ti uzvuk. Ovaj, ovaj, za nas dvojica samo ovaj može <laughs> Prije nego što sam krenio sve ovo, znaš, ono je bilo tu joj, pitanje, pa šta mi to treba, pa šta će ljudi na poslu reći, pa šta, pa šta ono znaš, ovako, ovako onako. A, da li tebe brine to ovaj, ko šta misli o tebi, ovaj, o tvom privatnom životu, osobnom životu ili onome što si rekao ili ovako, onako, što god. Koliko te dira taj dio i kako se nekako nosiš sa, sa svim tim? Pa mislim, tu sad imaš onu standardnu laž koju svi mi volimo izgovoriti, danas nas uopće nije briga. Um, to ja govorim već od kad sam se pojavio, znači od prije deset godina sam govorio da me nije bilo briga i kako me je bilo briga. I još uvijek nisam imun na tuđe mišljenje, ali s obzirom, ogromna je razlika sad u toj brizi. Prije me bilo ovoliko briga, sad sam već negdje tu. Um, ljudi misle kao, pa šta, htio si se baviti ovim poslom, sad uh, nemaš ti pravo, ti naprosto nemaš pravo uh, imat svoju intimu. To su pizdarije, privatni život se zove privatni život zato što je privatan, da nije, zva bi se javni život da je javan. Uh, ja imam tu privilegiju da sam glumac i da apsolutno niko ne treba znat ko sam ja u privatnom životu, nego samo se baviti mojim radom. I da mogu na neki način sad krenut od nule i da se mogu rebrandirat, niko ne bi ništa znao o meni. Ni da imam pse, ni da imam roditelje, ni da ništa, ništa. Sad je malo kasno za to, pa moram opet, opet, to. Opet, opet si ti u kontroli i, i ti si možda režiser ovaj, ti, ti možeš odabrati šta želiš pokazati javnost A mislim mogu gle i naši mediji su dovoljno pošteni da nekako ni, ni ne bave se imaju mjeru ono što ti želiš pričati time se bave nikad mene niko nije pitao pitanja koja ja neću odgovarat i zna se koja ja pitanja neću odgovarat mm. um, ja, ja naprosto mislim da je privatni da, da, da moraš sam odlučivati koliko ćeš sebe dat Um, ako neko odloči ići kontra toga pa dati više nego što ti želiš dat. i to isto hendlat kako treba, ali u svakom slučaju se javna osoba ne smije odreći svog prava na intimu, ni slučajno uh, i u tom smislu me ne dira šta ljudi misle zapravo samo zato što je to moja intima i ne tiče se nikoga a dira me to što ima stvarno kao ljudi koje toliko zanima u ima i toliko će izmišljati srat po nekom drugom Dirame što postoje takvi ljudi, a nešto takvi ljudi je nešto misle o meni. Opet sam nešto nadugona još i široko, ali eto. Ajde, <laughs> Ajde da napravimo ovaj, Jan, Segev, ovaj zadnji dio ovaj intervjua. Sve smo još gotovi? Pa da, pa zato što si dosadan. Ajde, <laughs> <laughs> Dobro. Ovaj. Ali vidiš, recimo, ja sam ti sad takav da ja znam da se ti zajebaoš, ali jedan mali dio mene analizira kao čeka, jesam li možda se zajebao, možda sam stvarno malo dosadan, pa šta si sad pričao tako dugo? Ti si meni tako dvosmislene poruke non stop slao. vidiš da, vidiš da <laughs> zapravo sad ti tenisa, mrazit, ljudi misli. Sad ti vraćam nazad. E, kako smo pričali o ovim sustavu, ovaj... Ja jako, jako puno vjerujem u njega. Pa ajde, molim te, ono, naravno sad ono što želiš javno reći kako izgleda recimo tvoj jedan dan kako izgledaju te neke tvoji rituali dnevne rutine za koje misliš da su ti vrlo ovaj, bitni u tvom životu da, da ono iz razno raznih razloga da se osjećaš ono stress free, anxiety free da, mm. da, da pratiš nekakve svoje ciljeve da ono, ono ili tako neke stvari. Mislim moj ovaj dan je zaspaće ljudi samo slušajući moj dan moj dan je jezivo dosadan svima osim meni. Ustajemo četiri i po <laughs> odneditiram uh, odmeditiram i uh, onda idem zapravo, imam tu neku fazu, ovisi, ovo ću ti sad reći recimo neradni dan kojih je, sad ih sam nakupilo dva mjeseca, nisam baš radio. Znači u 7.4.5 meditiram, idem sa psima, šetnja, šuma, uglavnom imam već neku knjigu u džepu, čitam u prirodi, dođem doma, malo zapišem nekakve zahvale namjere, <laughs> kako to sve čudno zvuči, i otreniram. Znači ta neka priprema je gotova do do 8 sati sam ja gotov sa svim tim stvarima koje su kao neki moj luksuz. Jer luksuz je otići na trening, luksuz je zapisivati svoje misli pola sata, ti vjerojatno to sa malim djetetom ne možeš. Um, tako da ustajem rano da bi imao to jer nemam apsolutno nikakve koristi biti budan ono od 10 do ponoći po jedan gledat Netflix i pušiti cigaretu za cigaretom um, i nakon tih osam ili nešto ranije ako sam na setu počinje dan kad zapravo Radim, snimam, pišem. Um. Znači ovaj prvi dio je isključivo, isključivo za tebe. Z za mene. Za tebe. Isključivo za mene. Dok je to š tišina. Volim tišinu. Imam veliki problem što imam tinnitus, Ne znam zna šta je satinitos. To je ono zujanje u ušima i to se ne može riješiti. Okay. Znači nije se gore osobi moglo dogoditi jer kažu pa neš ti, pustiš muziku, pustiš TV. Znači ja obožavam tišinu i više nikad neću osjetiti tišinu u životu. To, to ti je to rano ustajanje neki moj osnovni ritual i neometano obavljanje svega što volim najviše na svijetu malo knjige malo pasa malo treninga A, koliko dugo meditacija na pola sata A, kad si, si krenuo raditi ovaj prvi put, sam, prvi put sam se odlučio za meditiranje prije jedno dvije i pol do tri godine i to je bilo on and off. Taman kad počnem se, ono, naš, počnem ljudima govoriti, ja ti meditiram, znaš kako je to dobro, znaš kako mi je pomoglo, prestaj meditirat. <laughs> <laughs> Sad imam jedan dugi niz od nekoliko mjeseci. Um, mislim, ja zapravo sjedim, ja zapravo utro sjedim, ništa se ne događa, samo sjedim u tišini i te neke misli prolaze ne postoji dobra ili loša ili kriva ili točna meditacija, to mi je jasno, ali kad bi se mogla nekako nazvati, vjerojatno bi se nazvala potpuno krivom. Hmm. U, u odnosu na ono što ljudi misle da, da je kao meditacija. Sve jedno uživam u tome. Sjediti sam sa sobom u potpunoj tišini je odmori više od tih par sati našta dobijem. Hmm. E, da li puno putuješ Prema onome što sam vidio na društvenim mrežama, čini mi se da da. Putujem, putujem dosta, sad zanemarimo koronu te dvije godine. Um, putujem puno i privatno i putujem srećom puno poslovno. Imam tu privilegiju da, da počinjem stvarno sve više i više snimat vani. Hmm. A nema ljepšeg putovanja nego kad imaš dnevnicu, zato <laughs> to hmm. stvarno nema ljepšeg. Um, putovanje je nešto, vjerojatno jedna od rijetkih stvari na koje mm, zbilja trošim gdje, gdje nisam gdje neću štediti nisam skroman i to ću si uvijek je priuštit i sposoban sam ono zadnje pare potrošiti na putovanje da me uopće nije briga nisam neki materijalist po drugim pitanjima ali tu tu stvarno to zato radim za, za putovanja radim to jedino ima smisla šta bi izdvojio da, da samo imaš da možeš odabrati jedno mjesto koje, koje bi izdvojio na kojem si bio da ti je bilo ono totalno ovaj Svako wow. na, Svako iduće putovanje mi je ono na neku foru bolje od prošlog. Petra Jordan je vjerojatno najimpresivnije mjesto na svijetu. Mm. Uh, sad sam ja bio... idem u Izrael baš u četvrtom mjesecu. E, nisam... Mogu tamo ići, ali Petra Jordan to je... Ja mislim da možeš iz... kao dnevni Može izlet. Se. E, a znaš šta ti je? Izrael i Jordan imaju, ja mislim, neke čudne odnose. Uh, odnose. Je, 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 je. Tako da možda moraš nekakve vize, papira, A Jordan Aha. ti je okej okay putovanje i za samoga odraditi. Pet dana ti je dosta. Vadi rum... Petru, Badi Rum i Petru, to su zapravo neke osnove. Mm. A rećiš mi kada je Izrael, to me jako zanima. Uh, Petra, uh, jedno od naj, najboljih životnih iskustava je bilo penjanje u Šri Lanci na planinu Adam's Peak. Mm. Preko noći se penješ, da ne kažem sad krivi broj, ali nekakvih milijardu stepenica i dočekaš zoru gore. Uh, to, to, je, to je meni fascinantno bilo. Putujem, putujem ono, uh, avanturistički, aktivno, jeftino, um, susrećem ljude, pričam s ljudima, malo kad odem u muzej, malo kad odem u bilo šta šta je zatvoreno, um, jedem street food, nastojim šta, šta više bit ono, imersed Immerse, ono, u, u kulturu. Da, tu, I volim boss hodat po tim prljavim gradovima, to, je to mi je isto, ne znam zašto, ono, <laughs> jedna će ga skinut tenisice tako prljavo, ne, volim prljavštinu jako. O, ozbiljno? Da, da, da. Najprljavija mjesta su mi najdraža. Evo prvi puta mi se zapravo nije svidio neki grad, Kairo mi se nešto nije svidio u Egiptu, mm. ali to sam siguran samo da sam ga gledao možda iz neke pogrešne perspektive. Jel ti Atena pada u, spada pod prljava grad Atena je meni predivna, obožavam Atenu. Mm. Obožavam Atenu. Um, Palermo recimo... Uh, ne Bože, Palermo. Sam glup, Palermo, da nisam bio Bal u Balen, tamo da. nisam bio. Palermo je jako prljava, predivan. Da. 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 Uh, i Mara. Bubaj i Mara, šta želiš znati? Buba i mara. mara. moje dvije duše, otrgnute od moje duše i napravljeni psi. Uh, <laughs> ništa to su, kao bih to. Evo. Čistokrvni kako se ono kaže? Štrace, uličarke, mislim, dobro, Buba je princeza, Mara je, <laughs> ništa, Mara je, ono, to je jedno bezobrazno ali genijalno biće i to u manjku, u manjku nekih drugih opcija to su moje bebe mm. a... sad su doduše moram reći kreću ljudi malo ako ti čuva bubu i maru je evo odmah priznajem ovu godinu će buba i mara dosta vremena provesti sa mojim roditeljima i to naprosto mora biti tako malo ću za kraj možda onako krenit evo Uh, knjiga koju si najčešće poklanjao nekome? Jesi li poklanjao, ako nisi, koju bi poklanjao? Čekaj, čekaj, jesam, jesam. Um, dobro, ok, Tisja Kljaković, Oni, ali to nije sad... to... Um, uh, Harari, Harari Homo Sapiens. Top. Da top knjiga, da. Mislim da sam to najviše pročitao Jesi ja. pročitao ovaj sljedeće, kak se zove, Homo Deus? Homo Deusa nisam, pročitao, sam da jednu lekciju za 21. stoljeće, Homo Deusa nisam, jer mi je otac rekao da nešto mu... Šta je rekao, da niti je do, toliko dobra knjiga i kaže da nešto sa prijevodom neštima, onda kako Aha. puno čitam stalno, tamo mi je na porici nepročitano i stano kao je preskočim, idem dalje. Čitaš na hrvatskom? Na engleskom uglavnom. Engleskom. Uh, Harari ja imam na hrvatskom, Aha, ali većinom okay. knjiga na, na engleskom. Da, da, da. Meni puno, sam, puno Sad sam u Beogradu kupio, jer, jer slab sam sa srpskom literaturom, ne znam baš autore, uh, mis, nis, nisam se susretao Sad sam kupio ono, 40 knjiga ovih, te dara što sam bio, i sad to, to ću malo redatko odraditi. I puno čitaš, baš uh, u analogne rastu. knjige? Samo analogne, samo, ne, samo. ništa, ništa. Ovo, moram... Uh, Moram to, moram listat, A, miris. Potpisuješ? Škrabaš? Škrabam, škrabam, iako mi je postao to neugodno. Jer imam sad u novoj kući, imam kao zid cijeli knjižnicu i ljudi se osjećaju vrlo slobodno da posude moje knjige. Okay. Šta kaže, možeš, možeš, ali zapišem i ono narađe bi da ne uzmeš. Brati, kog bi do E, ali, ali bi volio ni da ne odim, brate, kupi, nisu toliko skupe. E, I neke su podcrtane, i sad mi je neugodno da će ljudi vidjeti što sam ja je podcrtavao jer e. dosta toga otkrio čovjeku ono što podcrta u knjizi. Slažem se, da. E, malo možda onako teško za kraj Pa ću onda Znaš malo Znaš koliko si puta da je za kraj već Pa evo ga, sad će kraj Evo ga, to je to e, Malo ovak, kriva uvertira za ovo pitanje Ali no, ne veze Smrt nam pokazuje da ništa na ovom svijetu nije naše Dobro, pa nije ti mene Sve nam je Samo posuđeno Ili razmišljaš o svojoj smrtnosti Kako gledaš e, Da, da kako ti, kako ti sam sebi to opisuješ ovaj ja, ja mislim da je smrt ko živi mora je umrijeti to je tolko jednostavno i to je nešto na ne možeš utjecat um, ja volim pričat o smrti ne na morbidan način ja sad ta kolomna je nastala prije mjesec dana kad mi je uh, iznenada umro stric i, i to je to u našoj obitelji Prva, prva velika... Odnosno, moj otac i stricu... Dobro, okej, okay, ne bi baš toliko lako pričati o ovome ja ne znam. Uh, otac i stricu imali tu vrstu traume jer je njima umro njihov otac kad su bili mladi, ali ja za svog života napustili su nas baka, djed, pas. Znači, nikad nisam bio suočen sa tragedijom. Kao ni ostatak obitelji. Tako da nas je to sve skupa malo potreslo i odjednom, znaš, nešto brat se boji za zdravlje, mama se boji, pa sistematski, pa kako to, pa svi se pitao kako to. I, I, ja sam odjednom osjetio jednu ogromnu potrebu samo da kažem svima, e ljudi, znači ako se meni šta sutra dogodi, ako ja sutra umrem, htio bih da znate da ono sve je ok, to se može dogoditi, ne mora dogoditi, ja sam super zadovoljan sa svojim životom do sad i, i od, od tudi je izašla ta kolumna gdje sam shvatio da stvarno ono nema veze kao ćemo, samo je poanta da da, da ostane to nešto što nije čisto potraćeno, što nije bez veze i da, ostanu te neke, recimo, te moje knjige, evo, ja bih htio da, da, bilo bi divno da ja sad, da mene nema jednog dana, ali da se te moje slikovnice tiskao i dalje i da neko tamo dijete koje u nekim godinama koje se tek formiraju može pročitati nešto što taj moj pas mrš kaže i, i, i da to pokrene nešto, da neki moj dijelić ostane u tome. Serem opet, uprosti. Šta sam uopće pitao? Zapravo ovo pitanje... A opet je... nije moja rečenica to da je sve posuđeno, to je isto iz neke knjige koje sam pročitao sto puta. Kolišano. Ovo ti je zapravo pitanje u uvertira u zadnje pitanje koje najavljujem već sa sto godina. A... Rekao si da, da voliš stoičku filozofiju, je li tako? Pa onda nekako uvertira nekle, zapravo meditacija ovaj, na svoju smrt, razmišljanje o tome. Je vrlo zgodno da, zapravo da, da budeš i zahvalniji da, mm. da više živiš u trenutku i da ovaj, nađeš smisa ovaj, možda u, u svemu tome. Sad kad razmišljamo iz, ovog, iz ove perspektive, eh, onda kada bi te pitao ovo zadnje pitanje koje svakog svog gosta pitam, eh, kako izgleda život tvojih snova ako znaš A kako i ovoga da će jednog dana to uh, sve završiti, za šta optimiziraš? Što ti je? Pa, znaš šta, pa ja, meni je najdraže što ja stvarno mogu reći da je Mari, Mari Slavko jako sretan gdje je došao. Ovo što ja živim, to nekle ok, nije to Hollywood i Oscar i, i milijuni i vila s bazenom, ali je ovo što ja živim vrlo, vrlo blisko, blisko tome šta je moj život snova. Uh, ljudi koje volim su zdravi, bavim se poslom koji mi je igra. Um, nemam nekih velikih briga. Da pače, mislim da je da bi, ovo sad, da bi ovo sad moglo biti neko naj, najljepše razdoblje mog života. Sad će doći u budućnosti neki gubici, nešto. Nemam, nemam, ja, nema to mišljenje da će sad... Ja ne idem prema nečem što će biti bolje. Meni je ovo što sad živim moj sam. Eto kako mi u zadnje vrijeme gosti odgovaraju ovak živciraju me čovječe, kao svi žive znači, svojih snova. A nije, pa ne, stvarno, stvarno živim, pa ne, ve, voljen sam, volim. Zato si tu, A, ono, zato si tu, i, ima, ima zato dani, si tu. Ima stvarno dani, ima stvarno trenutke kad ono pogledamo kad sebi, mislim, pa je, ti mater, sam, se ovo privede, šta je ovo? Pa je. Šta ne znači da sam stalno sretan, nisam, I, i depresivan sam, i loše nekad mislim, ali generalno to je to, znaš, nekako, ne ić previše tu, ne ići previše tu, nego, biti na to nekoj lijepoj razini gdje, gdje više uživaš u onome što imaš nego što patiš za ono što nemaš. baš je sam pametan je event. Yes. E, yes. Puno je to knjiga, puno je to citata <laughs> pročitanih. je ti žao što ovaj je našem vremenu došao, došao kraj nije, sada? Nije, nije. Moram izvaditi robu iz sušila i staviti je, odnosno iz mašine staviti je u sušilo i za dva dana opet na put pa moram to oprati puno ti hvala što si ovaj, prihvatio moj poziv, evo nadam se da je neko ovaj, Katarina nešto Baba ne, ne, ne bi ja je, nego Katarina, je usluga za nju Bog, hvala Katarina, hvala ti puno <laughs> hvala <laughs> ti puno ovaj, uh, mislim da su ljudi e, to, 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 je za Katarina Baba Katarina, hvala ti puno uh, nadam se da su ljudi nešto naučili da ovaj, iz, iz života iz tvog, iz tvojeg iskustva ja sigurno jesam otvorio si mi neke nove vidike Serija, <laughs> <laughs> Idemo googlati ili ovaj dolazi Jordan. Idemo tako je. Ekipa, ovo je bilo sve od Slavka i mene. Gledamo se opet za dva tjedna. Uživajte. dok.